jeste bre ljudi, gledate Srpski Gaming TV sa vama Veljko. Sad ću vam pokazati kako najlakše napraviti intro. Samo da delete. Uđite u vaš Camtasia Studio 8. Biće vam ovako. I kliknite Library. I pojavit će vam se ovako. I vi možete sada da otvorite file. Evo ovdje. Ajde. Smanjite ovako sliku. Idete ovdje. Uđete gdje ste na primjer skinuli pesmu. Sad vidite kako to izgleda sa pesmom. Samo, ne, ovdje. Da. Sad setih. Stavite pesmu, pošto mi je pesma malo dugačka. Sad ću da smanjim minut nekoliko sekundi. Evo sad ću da smanjim za nekoliko sekundi. Naravno nije samo pesma, tu se nešto dešava. Vidite kako ide spava pesma. Evo, sad ću vam pokazati moj intro kako to izgleda. Sad ću vam pokazati. Samo da nađem gdje sam ga stavio. Ako hoćete isti kao moj, uđite u Camtasia Studio 8 i traži. Ovo je od prvi video. Možete i ovo da stavite čak. Evo gledajte ovo. Vidite kako je ova dobro ispala. Znači možete sada stavljati sad sam izbrisao pesmu i tražite Lita da. Ajde vidimo tu. Tražite koja ima malo sekundi, znači za vaš intro. Ova ima 20, znači tražim sada 20. Znači 20. Ajde, ovo da vidimo. Ovo, 32. Super, tako koliko nam treba. Evo sam izgleda pogrešio. Tako neću. I sad ću smanjim. Tako. Ako hoćete promijeniti naziv, evo ja ću da promijenim naziv. Kliknete tu 2 put. I sve lepo vidite, a gledajte ovdje. I gledajte sad. I gledajte kako ti vidite kako je odlično čovjek. Ako želite da stavim ovaj intro, pišite u komentaru kako želite da ispadne, znači ja ništa vas neću mučiti. Ja mislim da ću ovaj sad intro da stavim da mi bude baš onaj koji mi treba. I to je to ljudi. Izvinite, ovo je kraj epizode, možete još nešto birati. I to je to ljudi, ovu pesmu ću staviti. I to je to ljudi za ovu epizodu, vidimo se sljedeću, čao.